Srebrenička hudba reisu uleme doktora Mustafe Cerića danas će biti pročitana na minberima džamija u Bosni i Hercegovini, Sandžaku i džematima u dijaspori. Također, hudba reisu uleme je prevedena na engleski jezik i danas će biti pročitana na džuma namazu u velikoj istočnoj džamiji u Londonu, gdje džuma namazu prisutuje više tisuća muslimana. Hudba reisu uleme je prevedena i na njemački i persijski jezik i biti će pročitana 11. srpnja 2011. godine na naučnom skupu u Teheranu u povodu godišnjice genocida u Srebrenici. Stoga i mi danas želimo biti dio te spirale koja nas podsjeća na zajedništvo, suosjećanje prema Srebrenici, prema nevinoj žrtvi koja bijaš ubijena samo zato što je bila drugačija, samo zato što je bila muslima. U nastavku donosimo integralni tekst hudbe koji glasi: Draga braćo i sestre, danas je petak 7. Šaban 1432. godine po Hidžri, odnosno 8. juli 2011. godine po Miladu. U ponedeljak je 10. Šaban, odnosno 11. juli, dan ukopa u Potočarima više od 600 ubijene naše braće iz Srebrenice, Bratunca, Vlasenice i drugih okolnih podrinskih mjesta. Njihovo masovno ubijanje počelo je na dan 11. jula 1995. godine sa posljedicom genocida nad našim narodom na kraju 20. stoljeća. Ovo je hudba posvećena njima, ali i svim šehidima Bosne i Hercegovine te svim žrtvama genocida u 20. stoljeću. Jer bez sumnje, posljednje stoljeće bilo je najkrvavije stoljeće u modernoj povijesti. Daleko više nasilno u relativnom i apsolutnom smislu nego i jedna prethodna era. To da je 20. stoljeće bilo nasilno i bez presedana može izgledati paradoksalno. Zar zadnjih 100 godina nije vrijeme ogromnog progresa? 20. stoljeće ostaće upamćeno po gorkoj činjenici da je krik nikad više iznevjeren zato što Svjetska organizacija Ujedinjenih nacija nije bila u stanju da ispuni svoju misiju zaštite našeg naroda od genocida. No moramo reći da je Vijeće sigurnosti UN-a djelovalo odgovorno kad je osnovalo Međunarodni tribunal za hapšenje osoba odgovornih za teška kršenja međunarodnog humanitarnog prava počinjenih na teritoriji bivše Jugoslavije od 1991. godine. Ovo tijelo UN-a koje je smješteno u Hagu, Nizozemskoj, prvo je takve vrste koje ima za cilj da procesuira teške zločine protiv čovječanstva i da osudi počinioce zločina. Treba pohvaliti nedavno hapšenje optuženog srpskog ratnog zločinca Ratka Mladića i podržati rad tužitelja Serža Bramerca. Zato, ako zaista želimo spriječiti buduće genocide, moramo više učiniti osim prigodnih suosjećanja prema žrtvama. Moramo shvatiti dubinu psihologije počinitelja zločina kao i ravnodušnost posmatrača genocida. Moramo ustanoviti šta je to što neke ljude koji su inače normalni pod navodnim znacima učini da mrze druge ljude i narode do te mjere da ih planski i sistematski žele istrijebiti. Dakako, i one ljude koji pomažu genocid ili stoje po strani i nijemo gledaju zločin nad nevinim ljudima, i njih treba proučiti i upoznati. Svi moramo učiti o holokaustu i genocidu ne samo kao povijesnim činjenicama, već kao način da upoznamo našu djecu o opasnosti rasizma, antisemitizma, islamofobije i drugih primjera ljudske netrpeljivosti. Moramo poučiti mlade naraštaje da cijene demokraciju i ljudska prava, te ih hrabriti da odbace mržnju, netoleranciju i etničke sukobe. Moramo naučiti da cijenimo vrijednost života i da poštujemo integritet ljudskog života. Moramo cijeniti religiju i poštivati razlike religijskog izražaja. Moramo cijeniti slobodu i poštivati granice ljudske slobode, jer moja sloboda prestaje tamo gdje počinje sloboda drugoga. Moramo cijeniti tuđi imetak i poštovati vlasništvo drugoga. Moramo cijeniti vrijednost ljudske časti i poštivati različitost kod drugoga. Pripremajući ovu hudbu tražio sam ajet u Kur'anu časnome u kojem se može prepoznati priča o Srebrenici. I našao sam je. U 90. kuranskom poglavlju El Beled
grad Allah Đalešanuhu nam kaže. Bismillahirrahmanirrahim, la uksimu bihadal beledi wa anta hillum bihadal beled wa validin wa ma walada lekad khalaqna l'insane fi kebed. E jahsebu en len jakdira alaihi ahad, jekulu ahlektu malen lubeda, e jahsebu en len jarahu ahad, elem neđallahu ajnein, walisanen wa šefetein, wa hedajna umeđdein. Ne kunijem se gradom ovim u kojem su dopustili da te protjeraju ili ubiju. I ne kunijem se roditeljem i onim koji ga je rodio. Čovjek je stvoren da se trudi u svom životu. Misli li on da mu nitko ništa ne može? On govori, potrošio sam ogromno blago. Zar misli da ga niko vidio nije? Zar nije dobio oka dva? Zar nema jezik i usne dvije? I zar mu nisu pokazana puta dva, put dobra i put zla? Srebrenica je grad u kojem se čovjek rodio i u kojem je živio od pamtivnika. Srebrenica je grad u kojem se čovjek trudio u životu svom. Srebrenica je grad u kojem je čovjek bio sretan sve dok nije došao onaj koji je mislio da mu niko ništa ne može, koji je rekao, ovo je osveta, jer je mislio da ga niko vidio nije. Srebrenica je grad u kojem je bilo dopušteno da se nemoćan čovjek protjera iz njegove kuće i da se nevin ubije samo zato što je musliman. Zaboravilo se međutim da čovjek ima oka dva koji može da vidi i ima jezik i usne dvije da može da govori i čovjek dva puta ima. Slobodan je da izabere jedan od njih put dobra ili put zla. Dakle, čovjek ima slobodu izbora između dobra i zla. U tome se ogleda njegova ljudska vrijednost i u tome se očituje njegova moralna visina ili nizina. Jer kad ne bi imao slobode izbora, onda se ne bi mogla tražiti njegova moralna odgovornost. Ne može se reći za nekoga da je dobar ako ne odustane od zla koje je mogao učiniti, ali ga nije počinio. Biti moralno dobar znači slobodno izabrati dobro u odnosu na ono što je zlo. Čovjek nema moralnu zaslugu ako to što radi nije njegov slobodni izbor. Samo se slobodan čovjek može podvrgnuti moralnom sudu, neslobodnom čovjeku se ne može moralno suditi. Nigdje kao danas u Srebrenici nije tako jasna slika čovjeka koji je imao slobodu izbora između dobra i zla. Koji je imao slobodu izbora između čovjekoljublja i čovjekomorstva. Taj čovjek je nažalost izabrao zlo umjesto dobra. Izabrao je čovjekomorstvo umjesto čovjekoljublja. Mislio je da njegova moć iznad svake moći. Mislio je da Srebrenica neće biti moralna pitalica. Dakako, od 11. jula 1995. godine Srebrenica je više od grada i više od svog imena. Srebrenica je mjesto ispita savjesti za sve one koji su mogli, a nisu zaustavili zločin protiv čovjeka. Srebrenica je ime koje je danas pružio oko svijeta da probudi savjest čovječanstva koje se mora suočiti sa samim sobom i između dobra i zla i zabrati svoje dobro. Jer drugoga puta nema za čovječanstvo ako hoće da živi u dobroti svoga ploda. Ne znam koliko smo i sami svjesni izazova i ovoga grada u kojem danas imamo slobodu izbora između dobra i zla. Naš izbor je put dobra. Naš izbor mora biti put povratka tamo gdje nam je naša zemlja i kuća. Naš izbor mora biti put vjere i morala. Naš izbor mora biti put mudrosti i hrabrosti da jedni drugima pomažemo, da jedni druge podržavamo u nastojanju da Srebrenica bude grad sjećanja sretniju budućnost, a ne grad sjećanja na nesretnu prošlost. Ovo je pravo mjesto i pravi trenutak da se Bogom zakunemo i gradom ovim i roditeljem i onim koji ga je rodio da ćemo se truditi na putu dobra i povratka u Srebrenicu gdje ima lijeka za naše ranjene duše. Allahu svemoćni, omogući nam da uvijek između dva puta izaberemo put dobra. Allahu sveznajući,
Pouči nas kako da se osnažimo moralnim vrijednostima koje nas približavaju Tvome zadovoljstvu. Allahu plemeniti, oplemeni naše duše Tvojom ljepotom i Tvojom dobrotom, tako da sve što govorimo i radimo bude radost drugima. Allahu milostivi, pomozi nam da u skrušenosti naše dove nađemo put do Tvoje neizmjerne milosti na ovome i drugome svijetu. Amin.